Odličan geografski položaj i brojne znamenitosti stavljaju Brinje sve snažnije na turističku kartu Hrvatske. Visoka razina smještajne usluge ponajprije je vezana uz hotel Lika Jug i hotel Lika Sjever. Riječ je o hotelima s 4 zvjezdice koji imaju po 11 soba. Nalaze se na odmorištu Brinje na autocesti Zagreb-Split, te su zbog svoje lokacije idealni za smještaj poslovnih ljudi, turista na proputovanju, ali i onih gostiju koji žele ostati i uživati u brojnim ljepotama i znamenitostima ovoga kraja. Restoran Viktorija, ugostiteljski je objekt s dugom tradicijom. Ima salu kapaciteta 400 ljudi, a osim zavidne gastronomske i enološke ponude, nudi i mogućnost kvalitetnog smještaja. Osim starog grada Sokolca, koji je nezaobilazna točka i zaštitni znak turističke ponude Brinja, treba izdvojiti i brojne obiteljske kuće, izgrađene kamenom i drvom, te prekrivene šindrom, koje su zaštićene kao poseban oblik tradicionalne arhitekture na ovim prostorima. Općina obiluje lijepo uređenim biciklističkim stazama, koje daju dodatnu draž i onako prekrasnu krajoliku. Uređenje šetnice uz jezero Brodić, kao i brojni sadržaji vezani uz taj projekt, bit će pravi turistički mamac za posjetitelje ovoga kraja. Boravak u općini Brinje svakako treba sadržavati i posjeti Vidikovcu, Siničić špilji, te nedavno obnovljenom starom drvenom mlinu u Vretenašu, čija spomenička vrijednost leži u visokom stupnju očuvanosti. Neizostavan dio turističkog obilaska je i posjet stalno izurbenoj postavi zbirke narodnog blaga općine Brinje, koja sadrži više od 1200 eksponata. Zbirka daje uvid u brojne aspekte života na ovom području od kraja 19. stoljeća pa sve do 70. godina prošlog stoljeća, a među najznačajnijim predmetima su dvocjevni pištolj s paljenjem na kapislu Ridinger iz 1860. godine, lička torba s kraja 19. stoljeća i gramofonska ploča s početka 20. stoljeća.